Velika obitelj iz Zaprešića često se druži s prijateljima u njihovoj obiteljskoj blagovaonici. Javili su nam se s potrebom za preuređenjem i blagovaonici smo dali potpuno novi izgled. Još jedna emisija, još jedno iznenađenje za naše gledatelje. Ovaj put idemo u Zaprešić preurediti blagovaonicu koju je Martina prijavila kako bi iznenadila svoju mamu. Nakon planiranja i odabira svih potrebnih artikala, vrijeme je za akciju. I ovaj put Mirjana je sve odabrala u zagrebačkoj ambijenti. Tina je najstarije Ivankino dijete i želi mamu iznenaditi novom blagovaonicom. Zato smo došli u Zaprešić. Dobro jutro, uđi. Evo, ovo je ta blagovaonica koja muči moju mamu već neko vrijeme, pa bi ju htjela preurediti i to bi bilo jedno malo iznenađenje za nju. Ništa se ne brini, mama će dobiti novu blagovaonicu, a ti si sada slobodna, ja te zovem kad smo gotovi. Super, hvala. Osim izgleda blagovaonice koji ni Martini ni njezinoj mami nije drag, namještaj je zastario i klimav, a potrebno je promijeniti i viselicu. Očekujem da će ti Mirjana Mikulec napraviti dobar posao, da ćemo imati više mjesta za druženje u blagovaoni i da će nam biti lijepo. Evo Tonka, ovo je prostor koji ovaj puta uređujemo. Dobro. Kad majstor dođe, sve boja u bijelo, čak i ovaj zlatni zid, s njim ćemo se kasnije malo poigrati. Može, idemo iznijeti namještaj. Ajmo. Ajde. Cilj nam je sa zidova maknuti zlatne dijelove kako bismo dobili suvremeniji prostor. Zato ih je potrebno obojiti dva puta kako prijašnja boja ne bi probijala. Usto osvježili smo i ostatak zidova. Postojeće štukature ćemo ostaviti, a diskretno ćemo se poigrati bojom koja će u trakama prelaziti sa zida na strop. Na lokaciju je stigla i ekipa Meblo Trade-a sa svim naručenim namještajem. Umjesto stare viselice odabrali smo dvije skulpturalne koje će bolje pristajati novom izgledu blagovaonice. Budući da smo odabrali veliki stol, odlučili smo se i za veliki tepih. Stare rolo zastore zamijenit ćemo bogatijima kako bi prostor dobio dodatnu toplinu. Gotov je još jedan projekt. Stari stol zamijenjen je suvremenim modelom koji smo kombinirali s dvije vrste stolaca, a priču smo podigli dvijema viselicama i tepihom. Vrijeme je da Martini uskoro pokažemo što smo napravili. Vrijeme je da pogledaš svoju, to jest maminu, novu blagovaonicu. Ajme, baš je lijepo. Mama će biti oduševljena, mislim da će se jako svidjeti. Super je sve, evo. Hoćemo dovesti mamu? Može. Evo ga, dobrodošli u novu blagovaonicu. Wow, blagovaonica izgleda, super je. Top, ljudi, odradili ste vrhunski posao, svaka čast. Sviđa vam se. Pre dobre. Novi stol, stolci, teši, sve vam je tu. Prekrasno. Rasvjeta. Ne znam, u šoku sam, nemam pojma kam da gledam prvo. Pre dobro, odlično, svaka čast. Sada kolači i sve ostale stvari koje pripremate imate... Imaće mjesta, je, Marta će imat mjesta, more za kolače i Marija isto, super. Odlično, prezadovoljna sam. Hvala vam lijepa, predobro je. Gdje mi je zlatni zid? Nema ga, ubili smo ga. Predobro, super. Drveni stol bojom smo uskladili sa stolcima, ali i pregradom kojom smo djelomično odvojili blagovaonski dio od dnevnog boravka. Ratan na pregradi uklopio se sa zadanim elementima u prostoru. Tepihom i zavjesama utoplili smo cijelu blagovaonicu, a biljkama i dekoracijama povezali u skladnu cjelinu. Blagovaonica je super i jako mi je drago kad me kćer prijavila na to, oduševljena sam zapravo sa svim kestom napravili. Hvala vam lijepo.